Dragi mladi, čuli smo u Evanđelju kako nas Isus poziva da ostanemo u njegovoj ljubavi. Prošlu nedjelju slično ovako Isus govori o ljubavi, ali stavlja kriterij kako mi to da ljubimo. I to smo slušali u nedjelju, taj odlomak Evanđelja. Danas ta riječ ljubav je toliko korištena, ali prije svega toliko nerazumljivo korištena, pa se za ljubav i tu riječ povezuje sve i svašta, čak i ono što uopće nije prava ljubav. I onda Isus daje ne samo ovu zapovijed danas u Evanđelju, da ostanemo u njegovoj ljubavi, nego neki danas upozorava i kako mi to da ljubimo. Jer upravo zbog toga što evo mi često ljudi imamo neke svoje kriterije kako ljubiti i što je to za nas ljubav. Ljubav se provlači kroz filmove, kroz pjesme, kroz stihove, kroz književnost, kroz odnose, ali rekoh nije sve prava ljubav. O čemu nas to Isus uči? Dakle, znamo da u Starom Zavjetu imamo tu zapovjed ljubavi. I na dva mjesta kaže kako ovako. Ljubi Boga svoga kako? Svim srcem svojim. I onda kaže ljubi sebe, ljubi bližnjeg kao što ljubiš samoga sebe. I šta je sad tu kriterij za ispravnu ljubav? Nije dobro. Isus to dorađuje. Nije dobro, jer što ako neko ima malo srce? Malo ljubavi za Boga. Kaže ljubi Boga svim srcem svojim. Što ako neko ima zatvoreno srce, kameno srce, a tamo zapovjed kaže ljubi Boga svim srcem svojim? Što ako je mjerilo ljubavi prema drugima koliko ljubim sebe? Danas vi mladi, a 50% ne voli sebe. 50% i više. Dakle, kako može biti mjerilo da ljubim bližnjega onako kako ljubim sebe, kad mnogi preziru svoj život, kad ne vole svoj život, a Bog nam stavlja za zapovjed, jel? Da ljubimo druge kao što ljubimo sebe. Međutim, to se radi o zapovjedima koji su u Starom Zavjetu. Zato Isus postavlja drugi kriterij i kaže, i to je rekao na posljednjoj večeri kad se opraštao sa svojim učenicima. Ljubite kao što ja ljubim vas. Dakle, ovo prije što sam objasnio, to je kriterij ljudske ljubavi. A Isus ne želi da nam bude kriterij za ljubav ova ljudska. A mi to danas mnogo možemo čuti. Pričamo o nekoj emocionalnoj ljubavi koja se raspadne brzo. Pričamo o nekakvim ljubavnim odnosima koji pucaju svako toliko. I vidimo da ne pričamo o pravoj ljubavi. Jer ljubimo ljudskom dimenzijom onako koliko mi možemo i kako mi proglasimo dokle vrijedi ljubav. Je li ljubavi može izreći rok trajanja? Ne može. Kako onda kod nekih ističe? Očigledno to nije bila ljubav, to su bile emocije. I mnogi mladi danas se nose za emocijama i emocije proglašavaju nekakvom ljubavlju koja puca svako toliko. A to je kriterij ljudske ljubavi. A Isus kaže novu zapovijed, dopunjava ovo. Ljubite kao što ja ljubim vas. Kad je to njima Isus rekao? Rekao im je ono u trenutku kad su ga svi izdali, ostavili, kad je uslijedila pred njim patnja, kad je uslijedio pred njim križni put, kad je uslijedila pred njim muka u Getsemanskom vrtu. Znači ništa Isusa nije poljuljalo da nas prestane ljubiti. Ni križ, ni progon, ni bičevanje, ništa. Isus zna što slijedi. Znači hoće reći, ma ostanite ljudi ustrajni u ljubavi prema Bogu, jer ja vas ljubim toliko da ni za kakvu žrtvu neću odustati od vas. To je ljubav. Kad ljubimo po cijenu svega što nam se u životu dogodi, po cijenu trpljenja, ljubav ne možeš odvojiti od trpljenja. Ljubav se ne može istopiti u trpljenju, u nerazumijevanju.
I zato je važno reći u startu ove propovjedi da mnogi ljudi još uvijek ne razumiju što je prava ljubav. Mnogi još žive u Starom Zavjetu i drže se, ove ljudske dimenzije, kako ljube sebe, ljube druge, kako imaju srce, toliko ljube Boga. Međutim, Isus nas uči nešto drugo. Kriva slika ljubavi, sunca moja, je često prisutna u našim životima. Kriva slika ljubavi se često nameće. Kada se neki osjećaj, istope, rastope, nestane i ljubavi. To nije ljubav. Ljubav je tamo gdje je križ. Prvo ono što nas Isus danas u Evanđelju potiče jest da ostanemo u njegovoj ljubavi. I on kaže, ostanite u mojoj ljubavi. A kako ćete, kaže, ostati? Onda kad čuvate moje zapovjedi. Koliko mladi danas čuva Božje zapovjedi? Žive u nekoj emocionalnoj, u nekoj promašenoj ljubavi, kreiraju ljubav i proglašuju po svojim kriterijima, ne po Božjim zapovjedima. Isus danas jasno kaže, ostaćete u mojoj ljubavi ako vršite moje zapovjedi. Mi imamo vjernike, imamo mlade koji dolaze u crkvi, izvršavaju, poštuju neke zapovjedi, a neke su samo inicijativno proglasili da više za njih moralno ne vrijede. Ja imam pitanje, može li se ljubav i moral odvojiti? Može li ljubav biti protiv morala? Ne može. Ljubav i moral nisu u suprotnosti. Oni idu zajedno. I zato je potrebno vršiti sve Božje zapovjedi da bi ostali u toj Božjoj ljubavi. Vi, sunca moja, danas ste generacija koja ne da sebi reći ništa. Sve je manje onih koji slušaju svoje roditelje, a roditelji su najiskreniji prijatelji. Sve je manje onih koji slušaju glas Evanđelja. Šta će meni norme, neke moral, to me sputava. Živi dok si mlad. Tako je razmišljao i Sveti Avgustin. I on je živio u svoje vrijeme, ajmo reći, turbulentno. Vodio se osjećajima, vodio se strašću. Mnogi danas mladi nemaju ništa drugo na pameti osim da se dobro zabave, da se provedu, da se zezaju, da život prođe u ne znam čemu, a onda u krevet liježeš prazna srca. Toliko mi je žao nekad vas mladi, odlazite spavati prazna srca. Toliko čeznete za ljubavlju, toliko se trudite da je zadobijete, ali ona vam iz dlana izmakne. Izmakne vam jer je na krivom mjestu tražiš. Koliko se trudite zadobiti ljubav, da li prijateljsku, da li ovu od dečka, od djevojke, na kraju koliko je vas mladih razočarano u ljubav. Koliko vas se zatvorilo prema ljubavi jer se bojite. I imate pravo, ako se jedan put razočaraš, drugi puta, treći, onda više ne dopuštaš nikome da ti se približi, pa čak ni Bogu. Sad vidite, Sveti Avgustin je to isto tako živio. Međutim, sam je u jednom trenutku došao do spoznaje i zahvaljujući molitvama svoje majke, naravno, i sam je rekao, nemirno je srce moje dok se ne smiri u tebi. Danas reći nekom mladom čovjeku da može sve odgovore i ljubavne i životne pronaći u vjeri, reče, ti si staromodan, vi živite u srednjem vijeku, o čemu ti pričaš? Živi. A ja vam poručujem, evo i Sveti Avgustin, nema srca koje će se smiriti, nema osobe koja će se pronaći svoj mir bez Boga, jer ćemo stalno biti nemirni. Stalno će nam faliti to nešto. I zato nam se postavlja pitanje, dobro, daj ti nama, Stjepane, odgovor kako da mi rastemo u toj ljubavi, nemoj kritizirati. Pa lako, sunca moja. Prva vam je stvar da počnete rasti u ljubavi, je spoznati da ne znate ljubiti. Prva stvar da počnemo rasti u ljubavi jest da spoznamo da ne znamo ljubiti. Kad ljubav počinje?
Ljubav počinje tamo gdje se odvažiš priznati da ne znaš sam ljubiti, a tada u tom trenutku Bog ulazi u tvoje srce. Bog te tada počinje osposobljavati da ljubiš. Zato Sveti Avgustin kaže, kasno sam te uzljubio, ljepoto tako stara i tako nova. Dragi mladi, znam da je nekad teško priznati sebi da na krivom mjestu tražiš ljubav. Znam da je nekada teško priznati da prosimo za ljubav. A dajte se od Boga poučiti. Mi savjetujemo, mnogi su priručnici o ljubavi, 5 koraka za ovo, 4 za ono, 3 za ono. Pustite da vas Bog uči korak po korak. Ne društvene mreže, ne literatura koja je kakva, ne prijateljski savjeti, jer te uči neko da ljubiš i savjetuje ti u odnosu prema Bogu ili prema bližnjemu kako da živiš, a on i sam je ranjen i neostvaren. Jeste ikada čuli neko ko je rastavljen da lijepo priča o ljubavi? Jeste čuli da neko ko je rastavljen ohrabrio druge i rekao, gledaj, možda ja nisam znao ljubiti, ali ti probaj, ti ćeš se možda uspjeti ostvariti. Nego mnogi će reći, najčešće, nemoj napraviti ono što sam ja. A to nije ispravno. Nego je ispravno priznati da možda negdje ipak nisam znao ljubiti, ali to ne znači da se drugi ne mogu ostvariti. To ne znači da svi prestanete vjerovati u ljubav. Zato, kako još rasti u ljubavi? Ljubavi se raste, sunca moja, kad služiš drugome. Tu nam je jako lijep primjer Sveti Josip. Jesu li okolnosti u kojima je Sveti Josip upoznao Mariju i u kojem je ona ostala trudna bili idealni? Jesu li oni imali svu sigurnost kao koju vi danas tražite? Da imate završen fakultet, da imate barem neki stančić, automobil, pa ćete onda razmišljati o braku. Jesu oni imali sve uvjete? Je li Josip to sve pripremio pa oženio Mariju ili je imao povjerenja u Boga? Jer je ostao u Bogu, a kako je njegova ljubav rasla? Služeći Mariji i Josipu u tišini. Ljubav je često tiha. Ljubav ne buči previše. Ona služi. A svijet tu riječ ne može danas podnijeti. Zato kažem, današnji ovaj svijet, glamur, buku i ostalo, zabavu proglašava ljubavlju, idealnom stvarnošću, ali zapravo ljubav je totalno nešto drugo jer je ona tiha. Jer ona nije osjećaj, već je ona služenje. Samo promatrajte Svetoga Josipa, Mariju. Vi svi tražite neko idealno vrijeme da stvorite, pa da ljubav ostvarite. Vi morate, sunca moja, osposobiti sebe na vrijeme za ljubav, a onda stvarajte sve drugo. Prvo se dogodi pticama ljubav, pa onda grade gnijezdo. A ne gnijezdo, pa onda tražiš partnera. Dakle, ljubav je često i okrutna. Danas sam spomenuo ovu sveticu, Svetu Ritu. Rođena je u obitelji u kasnoj dobi gdje su roditelji puno molili da dobiju to dijete. Već je tada nekako znakovito bila izmoljena od Boga kod svojih roditelja. U to vrijeme roditelji su je obećali mužu koji nije bio baš idealan primjer, koji je bio jedan grubijan, čovjek bez osjećaja, ali u ono vrijeme se poštovao autoritet roditelja i ona je ga ispoštovala. Iako je u sebi uvijek željela ući u samostan, a ne udat se. Međutim, nailazi na takvog jednog čovjeka koji je, ajmo reći, grub, tvrd, bezosjećajan i malo prije sam rekao na početku propovjedi, Sveta Rita nije birala za kog će se udati, ali je birala kako će voljeti. Vi mladi danas birate za kog ćete se udati, za kog ćete se oženiti, ali malo vas je oni koji birate kako ćete ljubiti. Zato se mnogi rastaju. Jer birate,
ne znam, toliko godina birate i opet promašite. Zato što niste sami sa sobom raščistili kad uđeš u bilo koji odnos, vezu, samostan, brak, što god. Kako ljubiš? Što se dogodilo njoj? Ona je upravo odlučila se ljubiti, da je svojom ljubavlju obratila, transformirala takvu jednog krutog muža. E sad, Isus kaže ostanite u mojoj ljubavi. Njezino je opredjeljenje bilo ostati u Božjoj ljubavi. I Božjom ljubavlju natapati svog muža i uspjela je to. Obratio je se. Znate drugu njezinu nedaću da je njezin muž poginuo, da je ubijen. Imala je 2 sina. I sinovi su po nagovoru svoga strica htjeli osvetiti smrt svoga oca. I zamislite da jedna majka moli Boga da radije umru nego da zgriješe. Da ih radije Bog uzme nego da osvete oca, nego da upadnu u teški grijeh i završe paklu. Zamislite da jedna majka izmoli da joj djeca umru. Ali to je čista ljubav. To čudno zvuči da jedna majka moli da ti dijete umre, ali ona ih je htjela sačuvati pakla. Mi danas imamo majke koje relativiziraju svojim ćerkama i svojim sinovima grijehe. I kažu, pa šta ću im ja, žive u grijehu, to je njihov odabir. Danas majka to može gledati. I znaš da tvoje dijete živi u teškom grijehu, da je ovisno možda o drogi ili nečemu, ali ti nećeš mu pomoći, ti šutiš da susjedi ne čuju, da se ne zna da se drogira, da je ovisan o kocki, da ne živi predbračnu čistoću ili ostalo. Di su te majke nestale? Di je ta ljubav prema duši mog djeteta? Zamisli da tvoje dijete može završiti sutra, ne daj Bože, u paklu. Zato što se niko za njega nije molio da se obrati, da ga se upozori. Evo vidite Sveta Rita što je napravila. Takvu je u sebi ljubav imala, tu Božju, da je ranjivu osobu s kojom je živjela uspjela obratiti. Mnogi zamišljaju svetost kao nešto idealno stanje i jedno isključenje iz ovoga svijeta. Međutim, svetost se ostvaruje u svim našim konkretnim životima. Nema idealnog vremena za svetost. Svetost je tvoj trenutak koji ga sad živiš. Ohrabrujuće je promatrati njezin život, tako mučenički, patnički, ali izvršila je ovu Isusovu zapovjed. Ostanite u mojoj ljubavi. Tko ostaje u Božjoj ljubavi u najvećim kušnjama, patnjama prolazi. Svima nama drag blaženi Akutis iz Asiza, svetac u Trapericama, šta je on izjavio za ljubav? Vi znate da on bolovao leukemije i da kao mladić i ono malo života što je imao, bio je toliko zaljubljen u Boga, toliko se bavio Bogom, promatrao sakramente i sve ostalo, ohrabrivao druge kada je njemu trebala pomoć. Šta on kaže za ljubav? Ja umirem sretan, jer nisam protratio ni jednu minutu na ono što nije ljubav. Zato mnogi ljudi kada susretnu Boga ne bi više izlazili iz crkve. Isti su oni išli prije u crkvu, ali ga nisu vidjeli, nisu ga osjećali. Mi nekada smo u crkvi i prođe nam puno života, ali protratili smo ljubav na nekom drugom mjestu. I zato mi se sviđa ta njegova rečenica, ja umirem sretan jer nisam potratio niti jednu minutu na ono što nije ljubav. Nije, ljudi, svetost u tome da ti se sve ostvari, nego da ostaneš Božji i kada se sve ruši. To je poruka današnje svetice. Lako je biti u mirnome vremenu, lako je biti u idealnoj atmosferi, ali kada nastupi križ, patnje ili ove okolnosti koje nismo predvidjeli, vi, mladi, ne računate da će vas u životu, kao i svakoga od nas malo stariji, zadesiti situacije koje su nepredvidive. Nepredvidive. U tim situacijama
sjetite se ovo što je i sama Sveta Rita napravila. Vi tada odlučujete, i ako niste zadovoljni tom situacijom, kako ćete ljubiti da tu situaciju transformirate. Zato sam rekao, nije svetost u tome da se sve ostvari ono što smo mi zamislili, kako smo zamislili, nego je stvar da u svakoj situaciji koju prolaziš ostaneš Božji. Ostaneš Božji i to je najveća mudrost. Tako da, kad pogledate život Svete Rite, imala je sve moguće činjenice da postane ogorčena, da postane razočarana. Imala je roditelje koje je voljela, to je bio prvi udarac, izgubila je roditelje, glavni oslonac, zatim muža, zatim 2 sina. Dakle, imala je sve uvjete da postane ogorčena. Međutim, ona je ipak odabrala drugo, biti slobodna, a ne ogorčena. Ja imam osjećaj nekada da naši vjernici biraju ogorčenost. Kažu za sebe da su vjernici, ali ne žele izići iz gorčine, ne žele izići iz svojih rana, ne žele se boriti. Transformiraj tu svoju ranu, transformiraj tu svoju bol, taj odnos, što god da ti se desilo. Ljubav Božja može transformirati, zato je bitno ostati u njemu. Sveta Rita na kraju, od svog početnog snova kao dijete koje je imala, da bude časna, da uđe u samostan, rekao, ipak se udala, otišla je totalno u drugom smjeru. Jesu li njezini snovi izgubljeni? Nisu. Samo ih je Bog ostvario na drugačiji način. Ona na kraju svog života ipak ulazi u samostan. Iako je nisu htjeli odmah primiti. Htjela se totalno posvetiti Bogu. I to je malo bilo. Pa je molila Boga da dobije trn na čelu, da je podsjeća na njegovu muku i patnju. I dobila je ga. Koji je tvoj trn? Možda imaš trn u srcu, možda imaš trn u obitelji, možda imaš trn na fakultetu. Budi ustrajan. Jer zašto? Zato što trpljenje i križ donosi uskrsnuće. Budite naraštaj svetaca, ne naraštaj influencera. Dakle, budite naraštaj svetaca ili sveti influenceri, što god hoćete, ali budite oni koji svjedoče ljubav. Na kraju, neka nas prati i njezin zagovor i svih ostalih svetaca, a posebno svetog Antuna, da ostanemo u njegovoj ljubavi. Amen.